neka im je vječna slava I hvala. Teci zdravo samo teci, kuda si nam ravna, mila kuda. Predsjednika Saborskog odbora za obranu, saborskog zastupnika. Kapetan fregate Krunoslav Kralj. Redom hrvatskog pletera za osobiti doprinos razvitku. I časnika oružanih snaga. Iznimna mi je čast I zadovoljstvo obratiti vam se danas ovom prigodom. Prije svega, dopustite mi da u ime svih promaknutih I odlikovanih kolegica I kolega, zahvalim svima vama koji ste prepoznali naš rad, trud I doprinos u savršavanju I razvoju naših postrojbi, ali I oružanih snaga u cjelini. Hvala vam na ukazanom povjerenju I časti. Na ovaj poseban dan, kada smo puni ponosa I sa osjećajem posebne pripadnosti Hrvatskoj vojsci, želio bih zahvaliti I svim našim kolegama, zapovjednicima I svima onima koji su se žrtvovali, koji su bili uz nas kad je trebalo, jer bez njih ni mi danas ne bi bili ovdje. Bez obzira da li su još uvijek u službi, da li su umirovljeni ili nažalost više nisu s nama. Htio bih istaknuti da će ovaj događaj svakome od nas biti poseban poticaj I podstreh za daljnji razvoj, usavršavanje, stjecanje novih znanja I vještina. Želio bih ovu prigodu iskoristiti I čestitati svim pripadnicama I pripadnicima oružanih snaga, posebno Hrvatske kopnene vojske, naš, odnosno njihov dan. Također, želio bih poželjeti svim promaknutima daljnji uspjeh u radu, bilo na novome ili sadašnjem mjestu, I uz malu želju da do kraja ovog desetljeća da se opet nađe barem jedan od nas ovdje, sa ovom istom svrhom. Još jednom svima veliko hvala I domovini vjerni. Živi se od bora, od mriža I u...